Dobar dan, poštovani gledatelji. Dobrodošli u Zadarsko more. Prošle su 2 godine od kako je kod Ošljaka potopljen umjetni greben. Otkrivamo, djeluje li ta umotvorina. Počela je sezona lignjolova. Na Crnilo kupu u Lukoranu uvijek najbolja fešta na otoku. Imamo jednu priču o dami u Zadarskoj luci Gaženici koja koordinira dolazak i odlazak kruzera koji su ove sezone u Zadar dolazili u velikom broju. Boćanje je narodni sport svih generacija u Dalmaciji. Ima jedna zanimljiva ekipa s Punta Mike. A kako je to kad Amerikanci dođu živjeti na hrvatski otok? Koji? Gledajte nas u idućih 30 minuta. Stoji 14 godina starog Atlanta iz Kukljice na otoku Ugljanu, najstarijeg ribarskog broda na Jadranu, krajem rujna potopila je kratka i snažna pijavica kod otoka Iža. Izvještavali smo o tome u našim informativnim emisijama. Puna 2 dana trajalo je izvlačenje drvenog broda iz dubine od 64 metra pokraj Punte Parde. U našoj prvoj priči koju je snimila Ana Marušić pogledajmo kako je izgledalo izvlačenje i što je Atlant značio obitelji Blagdan. Kada su rano tog jutra 27. rujna krenuli iskrcati ulov u ribarsku luku Gaženica, nitko nije mogao ni sanjati da će moćni Atlant uskoro završiti svoj 114 godina dug put na dnu, pokraj Punte Parde, južnog rta otoka Iža. Dug gotovo 18 metara i težak 50 tona, Atlant je u kukljiškoj obitelji Blagdan od 1967. Išli su otac i stric, poslije ja i rođak. Na kraju sam ostaja sam na njemu, preuredi ga na plivaricu. I eto, do ovo neki dan kad se je dogodilo, živilo nas je puno od njega. Meni unuk samo pita kad će opet smjerno na ribe. Cijeli život vrti se na Atlantu. Tog utorka iskusnog je kapetana iznenadila nedoživljena pojava, jaka pijavica na moru. Nagli udar vitra u jedan put. Izvalilo nas je toliko brzo da niko svjestan nije bio toga. Svi su ljudi srića bili na krmi, radili. Ja sam bio jedini u kabini na timunu. I uspio jedva kroz vrata nekako izašao, a oni su svi vanka već umore popadali. Da je neko bio unutra, ne bi izašao. Koliko je brzo potonuo. Luda srića. Sve više me to počelo mučiti, koliko ne malo falilo da neko ne ide s brodom. Mi smo jedva uspjeli jedan kajić odvezati, drugi je brod povukao sa sobom. Iako tuče more desetljećima i prošao je svašta, ni Velimir nikad nije doživio ništa slično. Baš tu je ovdje sam skući i ovako prepliva iza, kad sam već tamo pogledao čovjeka da je oslobodi taj pomoćni brod, onda mi je već lakše bilo. Tako smo se dozivali dan drugoga, gdje smo, što smo, gdje smo svi na mjestu na kupu i tako. Ali to se toliko brzo desilo da smo mi jednostavno ovdje počeli propadati. Ni to bila nevera, da to nevera bila, ne bila ni bonaca za 5 minuta. Nego mi smo točno, ovdje ja sam osjetio da je brod počeo propadati. I počele se ukrcivali marete i samo smo za 2 minute mi smo već bili dole. U međuvremenu jedini brod obitelji Blagdan završio je svoje, možda posljednje putovanje u škveru Lamjani. Posao njegova izvlačenja s dubine od 64 metra bio je kompliciran i opasan. Prva stavka koju treba tu, ajmo reći, vidjeti je dubina, jer to predstavlja veliki problem u samom zaronu, opasnosti su veće i tako. Atlant smo odradili na način da smo pripremna ronjenja vršili 5 dana prije samog vađenja. U tih 5 dana smo uspjeli brod kompletno pripremiti za vađenje, uvezati ga na najbolji mogući način. I zatim smo došli sa baržom i dizalicom i ostatkom ekipe naše. Lagano smo to odradili, zapravo to je trajalo dan i po. Međutim, nismo tili žuriti da se ne bi, baš šteta bi bilo da se brodu nešto dogodi. Rudiju, koji je poznavao povijest Atlanta, posebno je drago što je mogao sudjelovati u njegovu izvlačenju. Bilo je teško, bilo je opasno, ali je nešto drugo tu radilo. Želja za izvaditi taj brod vanka je bila velika. Zato smo i ostali raditi do kasno u noć i sutradan rano ujutro se vratili i to obavili. I ovako kad ga vidite, što mislite? Čekam drugi put da ga vidim kako plovi.
i vlasnik Šime za svog Atlanta priželjkuje nastavak života, možda u ulozi školskog broda ili pak muzejskog eksponata. Ne može zamisliti da je za brodicu koja je odhranila generacije njegove obitelji ovo kraj. Alternativa bi bila rezalište, pa se svi nadaju da će netko ipak za njega pokazati interes i podariti najstarijoj jadranskoj ribarici drugi život. Znanstvenici sa Zadarskog sveučilišta otisnuli su se do južne strane Ošljaka kako bi istražili što se novoga dogodilo u podmorju, gdje je na 32 metra dubine postavljen umjetni greben. Kombiniramo dvije metode. Prvo ja ću sa kamerom snimati da vidimo da li je došlo do promjene nekakvih stanja u odnosu na ovaj ljetni period. A kolega također postavlja dakle, taj stacionarni sistem koji se zove BRUV sa mamcem i onda nakon 2-3 sata te kamere dakle, opet uklanjamo i pregledavamo videomaterijale. Dok se Ivan priprema za zaron, Dubravko sklapa bruv. To je jedna tehnika znači, koja se počela tamo 80-ih rabiti u Australiji. Je bilo jako opasno ihtiolozima promatrati ribe u prisutnosti morskih pasa. Prednost ove metode je što je neinvazivna, znači neškodljiva je metoda. Preko GoPro kamere imamo otprilike autonomiju ovisi do duše o godišnjem dobu i o temperaturi mora, ali od 2 do 5 sati ako stavimo još jednu dodatnu bateriju. Tako da, da je metoda dobra. Zapis je trajan, bilo kad možemo pogledati. A dolje na morskom dnu, oko umjetnog grebena, stvorio se novi svijet. Primijetili smo znači, velik napredak u dolasku, znači, naseljavanju samih riba, ali i ovih sesilnih organizama. U početku znači, su bile samo 3-4 vrste riba, sad ih već imamo 17, čak 9 porodica. Primijetili smo i da se vrši znači, reprodukcija glavonožaca, ponajprije lignje. Ovaj umjetni betonski greben u obliku piramide postavljen je prije gotovo 2 godine i prvi je takav na našem dijelu Jadrana. Dio je europskog projekta, odnosno suradnje Hrvatske i Italije. Osnovni cilj projekta bilo da utvrdimo kako takav jedan riblji greben utječe na bioraznolikost. U neku ruku je inovacija, a najviše u smislu što smo probili, što bi se rekao, led administracije, dakle stvorili smo put i za druge. Nakon Zadarskoga još je nekoliko umjetnih grebena postavljeno na našem dijelu Jadrana. Ovaj prvi kod Ošljaka uklopio se, kažu znanstvenici, više nego dobro. Pokazao je to i najnoviji zaron. Počeo sam i neke nove vrste kao što je pic, knez, tabinja. Primjetno je dakle, da je i veći broj vrsta i ono što je zanimljivo je da su vrste puno veće. Dakle, mogao sam primijetiti vrlo velike fratre, trlje, ugotice i tako neke komercijalno zanimljive vrste. Povećanje ribljega fonda svrha je umjetnih grebena, pa iako je projekt službeno završio, suradnja sa sveučilištem se nastavlja. Radi se o biologiji, nešto što ne može stati, ne može u kratkom vremenu. Ne možemo utvrditi što će se događati u budućnosti, zato smo mi osigurali sredstva i prošle godine, evo i u narednu godinu proračunu planiramo za daljnji monitoring. Nadamo se da ćemo 5 godina. 5 godina je zapravo nekakva norma koliko je znači, u svjetskim standardima, koliko se vrši monitoring i nakon 5 godina se može donijeti nekakav konkretan zaključak. Nadamo se u budućnosti da bi se moglo kroz nekih 5 do 10 godina da bi se moglo postaviti još nekoliko istih ovakvih grebena. Bilo bi to, kažu, dobro za bioraznolikost, za edukaciju studenata, ali i turističko ronjenje koje postaje sve traženije. Rečenica život je putovanje za Rebeku Pevec nije samo metafora. Na prvu plovidbu otisnula sam se sa jedva 20 godina, to je bilo davne, 1995. godine ukrcala sam se na MV Horizon od Celebrity Cruises u New Yorku i plovili smo za Bermuda. Od tada svaki ugovor je bila neka nova pozicija ili druga kompanija i tako sam provela 23 godine. Između svih tih putovanja
i promjene pozicije kroz Line kompanija. Također sam i magistrirala na sveučilištu Cornell. Magistrirala sam hotelski management, financije i marketing. Plovila je na svim oceanima svijeta, posjetila mnoge države. Radite sa ljudima koje dolaze iz 75 različitih država, različite vjeroispovijesti, političkih uvjerenja itd. I tako da vam to jednostavno proširi vam horizonte u životu. Prije 3 godine odlučila je sidro baciti u luci Gaženica, kao jedina žena u nas na čelu neke putničke luke. Da mi fali probuditi se svaki dan u drugoj luci, ono što smo radili na kruzerima i razgovarati sa svim tim ljudima iz različitih kuteva svijeta, da, svakako da mi fali. Ovo što sam sad tu u Zadru smatram jednim izazovom i nekako mi daje potica da dajem sve od sebe, sve ono što sam naučila u drugim lukama i tijekom ovih 23 godina na brodovima i kruz industriji, da sve to sada primijenim tu u Zadru. Na kruzerskim putovanjima je naviknula da radni dan ne mjeri satom, posebno kada u luku istodobno pristaje više kruzera sa nekoliko tisuća putnika. Tada drži sve cime u rukama. Gužve nema, protok je normalan. Dobro, u redu, hvala Nina, javite mi ako se nešto događa izvanrednega. Nema problema. Ovdje se ništa ne prepušta slučaju. Prepoznati smo po profesionalnosti, po sigurnosti, po uljudnosti, dobili smo domaćini, a sad u sljedećih 5 godina planiramo nadograditi na to. Sljedeći cilj nam je imati 250.000 gostiju i nakon toga sljedeći korak bilo 350.000 gostiju. Sve se to može ostvariti, ali naravno uz potporu lokalne zajednice koja mora pratiti naše trendove i sve svjetske trende što se tiče kruz industrije. I u slobodno vrijeme Rebeka se najradije opušta uz more. Kamere, to što imam vrlo duboko povezano sa mora, cijenim more, poštujem ga i to je jedna prva stvari koju su me naučili na brodovima. A na brodovima više ne vrijedi ono staro pomorsko pravilo da žena donosi nesreću. Vjerujem da žene imaju svoje mjesto u pomorstvu, samo trebam biti malo glasnije. U nastavku emisije upoznaćemo vas s bračnim parom iz Njujorka koji je svoj američki san nastavio sanjati u Hrvatskoj. Poslovne uspjehe na Manhattanu i užurbani život rado su zamijenili životom na Jadranskom otoku. Mir i sreću prije 4 godine pronašli su u Nerežišćima usred Brača. More, sunce, otok. O životu na takvom mjestu njujorški bračni par Pepper godinama je sanjao. Od Splita udaljen jedva 50 minuta udobne vožnje trajektom, Bračim je savršen izbor. Mi nemamo ovdje korijene i ne znamo nikoga u Hrvatskoj, ali sam u Njujorku imala trgovinu za prodaju vina. Ondje sam prodavala i hrvatska vina i morala sam dolaziti ovdje kako bi ih izabrala. Obišla sam vinarije od Istre do Dalmacije i Slavonije, zato sam i znala kako je u Dalmaciji lijepo. Razmišljao sam o tome kako će mi život izgledati idućih 20 godina i shvatio sam da će biti potpuno isti. Ulazak u podzemnu željeznicu, odlazak u ured, povratak kući. I onda smo ja i supruga odlučili da više ne želimo tako. Željeli smo avanturu. U središtu Nerežišća Kent i Catherine su renovirali 3 spojene zapuštene kuće, od kojih su 2 iz 18. stoljeća. Htjeli su i uspjeli su popraviti, obnoviti i modernom estetikom oplemeniti stare ljepotice. Njihov prekrasan dom pun umjetnina iz njujorških galerija uistinu ostavlja bez daha. Mi živimo život u Hrvatskoj kakav ne bismo uživali nigdje na svijetu. Mogli smo kupiti prekrasnu staru kamenu kuću, priuštiti i od nje napraviti dom kakav smo željeli. Kent je stručnjak za oglašavanje. Sada u Splitu uspješno proizvodi i prodaje poznato njujorško pecivo. Catherine je osnovala internetski magazin na kojemu piše o hrvatskim vinima, krožu i proizvođačima kojima je na engleskom jeziku kaže premalo dostupnih informacija. Ono što mi se zaista sviđa u životu na otoku je da je svaki od njih kao zaseban planet. Ima svoju osobnost, a imaju je i ljudi koji ondje žive. Bez obzira jesu li to Šolta, Brač ili Hvar, svaki je poseban, a osjećaj na Braču nama je najdraži. Kada su se odlučili na život u Hrvatskoj, obitelji i prijatelje doslovce su šokirali. Sada ih svi žele posjetiti. I dolaze gosti iz Amerike. Dolaze gosti i iz Nerežišća. Vrata Pepperovih svima su širom otvorena.
U New Yorku imamo bagel za doručak svaki jutro. Dobro, dobro da ste nam dožili nešto lijepo iz New Yorka, jel? Da. Najmanje 200 godina iz Nerežišća iseljavaju se ljudi u Ameriku, jednu, drugu, treću Ameriku, koliko ih već ima. A evo ga prvi put iz Njujorka došli dvoje ljudi to ovdje živit koji nemaju veze sa Hrvatskom, sa Nerežišćem i mi smo oduševljeni. Oduševili su i Nerežišćani Peperove. U maloj i mirnoj oazi u središtu otoka topli i ljubazni ljudi podsjećaju ih na djetinjstvo i farmu u rodnome Connecticutu. Naravno. Nema šanse da uzme ove plastične sakete. Bože me sačuvaj. On uvijek je samo eko život. I voli naše ljude, naše običaje. Uklopi se kao da od uvijek to ote. To je to. Najljepše u životu na ovom otoku njegov tempo. Uspjeh je samo živjeti život, uživati u okružju. Imamo ovdje i ovce. Imamo vremena kuhati jela koja nam se sviđaju. A ljudi su ovdje zaista fantastični. Catherine će u proljeće organizirati program kušanja hrvatskih vina. Podučavat će turiste o autohtonom hrvatskom grožđu. Kent se nada trajnom prebivalištu, možda i državljanstvu. S Brača i iz Hrvatske bivši Njujorčani nemaju namjeru otići. Ovaj otočni spektakl brojni ribolovci svake godine željno iščekuju. Mi smo udruga mladih Jaras Lukoran koja u suradnji sa sportsko-ribolovnim društvom Harpun iz Zadra organizira 6. po redu natjecanje u lovu na lignje koje zovemo Crni lokup. Prijavilo se rekordnih 166 ekipa. Očekivanja su bila velika. Prošle godine smo loše prošli, ali ove godine očekujemo baš prvo mjesto da baš to Bog da. Kosavice su spremne, kolači su isto tu. Ekipa ima iz otoka Ugljana, Pašmana, Zadra, Bibinja, Privlake. Znalo je biti natjecatelja iz Slovenije. Prvi ulovi brzo su se počeli nizati. Svako naravno ima svoju poštu koju je požurio zauzeti što je moguće prije, zato je nastala gužva na izlazu, ali evo sad se svi umirili i svi love. Ljubiteljica lignjolova na ovom je natjecanju mnogo. Ja u lignju, šinjorina sipu. Digni ovako. Tu smo ne toliko radi pobjede, koliko radi druženja. Eto, stvarno je bilo fascinantno vidjeti toliku skupinu brodova. A lignja je lignja. Ja se rovujete, ali to nije kraj. Vidimo! Između toliko usidrenih brodica, teško je bilo pronaći veći ulov. Znači, opremu imamo, odlično, ali nemamo liganja. Što da radim? Eko fila barkava! Očekuje se dobra fešta, jako dobra zabava. Dok su se jedni zabavljali, drugi su ozbiljno prionuli na posao. Nešto mi je povuklo zadoli, ja sam brzo dizao i izvadi se na lignju. Prvaci, 100% prvaci. Apsolutno. Ima li još koja? Šest. Da ih vidim bolje. Nisu nešto velike, ali su dobre. Za ovaj kup čak su se i brodovi posebno ukrašavali. To je naše stablo ljubavi i mira i ovom prigodom smo uljepšali naš čamac. Ej, za hlad. Pozdrav za HRT, pozdrav za HRT more. Evo Julica iz našeg daleke Filipina, ali tako? Iz Filipina naš Jure se javlja. Jure, zamaši, zamaši Jure, zamaši. Evo, to je to. Jure, Bog. Bog, Jure, Bog.
Zabava se nastavila na Lukoranskoj rivi, uz morske delicije iskusnih kuhara kojima nitko nije mogao odoljeti. Riba se čisti, uzmeš ribu ovako, vidiš. Grujeta, dođi jedan. Riba se čisti lipo od repa prema glavi, a politika se čisti od glave prema repu. I prva liga. Na gradelama su poslije završile i ulovljene lignje, a bilo ih je više od 31 kilograma. Zlatnu medalju na posljedku je odnijela ekipa sa samo jednom lignjom, kapitalcem. Nadali smo se puno većem ulovu, a na kraju najveći ulov je bila ta jedna najveća lignja koja je osvojila dvije nagrade. Prvo mjesto ukupno jer je bila 1,15 kg, a zapravo je bila ujedno i najveća lignja. Broj sudionika i atmosfera u Lukoranu potvrdila su da je Crnilo kup najveće natjecanje u lignjolovu na Jadranu, ali i dobra promidžba cijelog otoka Ugljana. Oni ne vole nakon ručka prileći, iako u mirovini itekako su aktivni. Mahom sa zadarske puntamike, znaju se od djetinjstva. Nekad su skupa igrali na frenje, sada na buče. Šale se tko je bio dobar u frenjama, sada je glavni i na ovom improviziranom travnatom zogu. Talent se odmah prepoznao. Kako smo ga znali, snajperista ono. Pogledaj na 3-4 metra onako, one male frenje. Onda smo u bužu, rekao bi bužu po domaću, u rupu, di prstace smo zadili, pošto on voli baš ono tvrdi kamen. I u toj bužu prstaca, onda bi ostala ona rupa ovako, onda smo mi taj, tu frenju uvijek ovako. Ali to bi satima trajalo, a satima, ali satima, barem dan, dva, i tako pedantno. Da bi ona izašla, znate kako, glatka, ko ono, ko od stakla. I vrenje i buče nekad su bile kamene. Balote, boče, buče, jedna od najpopularnijih rekreacija u Dalmaciji. Zapravo više je to razlog za okupljanje, prigoda za druženje, uz onu neizostavnu ajmo baciti na buče. Ova tradicionalna igra ne zahtijeva olimpijske vještine, spartansku disciplinu. Dogodi se škerac neki, dogodi se. I malo jače tučeš i ipak mi imamo godine, recimo ja imam 72 godine. Ali smo još u formi, ono, ne. Ali nećeš forsira, nema ono. Koliko ko more, ne previše. Ozljede su više manje rijetke, osim ako baš nisi pegula. Mene je pogodila, da. Prija tebe, slučajno, dobro. Ali dobro, imali smo tvrde glave. Imamo posljedica. Nije bilo. Bilo je fantastično to vidjeti. Na hitnu? Ma je, neko, umore, otrezeš malo i što. I opet smo nastavili grad. Igraju krug 4x4 do 21 punta. Jedna boća, jedan punat. Dva boće je 2 punta, 3 boće je 6 punta, 4 je 8. Znači 3 boće nosu 2 punta, 2 popunat. Razumijete? Igra se do 21, kao prvi 21 je pobjedio. Neki još stignu u sred igre skočiti u more. Ne treba im ni ručnik nakon kupanja. Hrabro prko se tramontani i potkraj listopada. Pravac natrag divlji zog, iako je atmosfera itekako prijateljska. Tek dobronamjerna podbadanja. Sad kad si izgubio 6 punata, sad je krivo televizija. Gospodin Enco gotovo je 40 godina bio u Americi. Boćan je zasigurno jedan od razloga zašto se vratio kući. Ovo sam ja želio, doći jednog dana opet nazad. Samo što sam ja mislio da ću prije doći nazad, ali eto, uzela malo duže. Koji vam je bio plan? Koliko ostati u Americi? Pa ja sam mislio 10 godina će biti dosta. Napravit ću lovo, neki biznes otvoriti ovdje, ali nije baš to, tako išlo. Ma tko je mogao 40 godina živjeti bez izbijanja? Ostavština je to nekih starih vremena koja se njeguje i dalje, gotovo u svakoj zadarskoj četvrti, malomišćanski ritual bez kojeg ovi ljudi ne mogu. Pa metar ti je kratak. Ovaj vikend u Zadru se jedrila zadarska koka. Uz predivne kadrove koje je u vinjetu spojila naša snimateljsko-tehnička ekipa, opraštamo se od vas. Za tjedan dana more pripremaju kolege iz Rijeke. Srdačan pozdrav!